Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Nakon 28 godina mostarsko-duvenski biskup Ratko Perić predao je dužnost svojem nasljedniku, hvarskom biskupu Petru Paliću, najmlađem u Hrvatskoj. Preko sutra će Ante Jozić, apostolski nuncij u Bjelorusiji, biti zaređen za biskupa u Solinu. Ovog ljeta bila su i brojna razrješenja i imenovanja u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Pomlađuje li se crkva u Hrvatskoj? Kako na katoličku crkvu u Hrvatskoj gleda Papa Franjo? O tome ćemo među ostalim u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti docent Anto Mikić s Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Dobar večer. Dobar večer. Dijana Tikvić, urednica na Hrvatskoj katoličkoj mreži. Dobar večer. Dobar večer. Na Skype-u u Međugorju je Darko Pavičić, novinar Večernjeg lista. Dobar večer. Dobar večer svima. I u Rimu dopisnik Silije Tomašević. Dobar večer. Dobar večer. Malo poslije u emisiju će se uključiti i fra Ivan Lotar, Franjevac konventualac. A uvodni prilog u emisiju pripremila je Jelena Bokun. Velik dan za katoličku crkvu kao i vjernike te Hrvate u Bosni i Hercegovini. Na blagdan uzvišenja Svetog križa novim biskupom Mostarsko-duvanjske biskupije proglašen je biskup Petar Palić. Želim sanjati zemlju u kojoj ima mjesta za dostojanstven život svakoga čovjeka. Želim sanjati o ovoj zemlji kao zemlji mira, sloge i skladnoga napretka, bez ikakvih ucjena, pritisaka i prijetnji, u kojoj ne vlada pravo jačega, nego uzajamno poštovanje i razumijevanje. Dodao je da ne želi zatvarati oči pred društvenom stvarnošću u kojoj živimo, te pred stvarnošću crkve u Bosni i Hercegovini koja ga očekuje. Svjestan sam situaciju u kojoj dolazim i društveno-političke, ali i crkvene, ali se čvrsto nadam da ćemo zajedničkom suradnjom, oslonjeni jedni na druge, a svi zajedno na gospodina moći dati svoj doprinos u ovome vremenu. Papa Franjo prihvatio je molbu biskupa Ratka Perića za odreknuće od biskupske službe u kojoj je bio punih 28 godina. Pravo je da biskupu Ratku zahvalim za njegovo služenje u ovoj mjesnoj crkvi i zapravo općenito u crkvi. Žao što naš dosadašnji biskup Ratko odlazi, jer zaista je ovu crkvu našu hercegovačku vodio, ja mislim, na najbolji mogući način datim okolnostima, ali radujem se i dolasku novog biskupa. S 48 godina biskup Palić najmlađi je hrvatski biskup. Rodom iz Janjeva prije dvije godine zaređen je za hvarskog biskupa. Današnjoj svečanosti prisustvovali su brojni svećenici i redovnici, a među njima kardinal Vinko Puljić i zadarski nadbiskup Želimir Puljić. Radostan što je crkva u Hercegovini dobila tako vrijednog biskupa i radostan sam što je ovakvim prijemom prihvaćen i to je već dobar znak. U Mostar je stigao i predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković. I mislim da je ova tranzicija koja se sada zbiva važna i za vjernike, za Hrvate, za katolike ovdje u ovoj biskupiji, što je naravno bitno i uopće za položaj i koheziju Hrvata u Bosni i Hercegovini. U Solinu će u srijedu za biskupa biti zaređen naslovni nadbiskup Ante Jozić, dosadašnji apostolski nuncij u Bjelorusiji. U novoj župnoj crkvi Svete obitelji Gospina Prasvetišta zaredit će ga državni tajnik Svete stolice, kardinal Pietro Parolin. Večeras vas na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno pitamo u kojem bi se smjeru trebala mijenjati crkva u Hrvatskoj. Neke od komentara pročitat ćemo pri kraju emisije. Odmah na početku idemo do Međugorja. Rekao sam, tamo je kolega Darko Pavičić koji je danas bio u Mostaru. Kolega Pavičić, vidimo se. Kako je najmlađi hrvatski biskup Petar Palić otišao u Mostar i postao novi mostarsko-duvenski biskup? Pa on će sam reći da se to dogodilo na tvoju riječ, gospodine. Dakle, čim je to izgovorio, on znači da je otišao s određenom težinom, odnosno povjerenjem da ga Bog vodi na ovom putu, na ovoj misiji. Naime, poznato je da su prilike godinama u Hercegovini, odnosno Mostarsko-duvanjskoj i Mrkansko-trebinjskoj biskupiji, teške na nekim mjestima. To se odnosi najviše na takozvani hercegovački slučaj i na međugorski fenomen. Odnosno na sukob između diecezanaca, iz diecezanskih svećenika s jedne strane i biskupa i jednog dijela Franjevaca.
Dakle, to je nešto što je opteretilo odnose svih ovih posljednjih godina, odnosno od početka mandata biskupa Ratka Perića, koji je sam po sebi izuzetno dobar i kvalitetan i svećenik i biskup. Međutim, došlo je do određenih komplikacija u odnosima u toj mjesnoj crkvi. Doći u jednu takvu biskupiju sigurno nije bilo lako. Međutim, biskup Palić je čovjek izuzetno formata. S jedne strane, on ima jako dobre organizatorske sposobnosti. Vrhunski je organizator, jako, jako inteligentan i pronicljiv, uspostavlja izuzetno brzo dobre odnose s ljudima i u kratko vrijeme je u stanju uvidjeti gdje su problemi i kako se mogu riješiti. S druge strane, to je čovjek izrazito duboke duhovnosti, rekao bih čak i širokog prijateljskog srca, očinskog srca za svakog čovjeka. Dakle, on će vrlo brzo pristupiti svakom čovjeku i te njegove komplementarne prednosti u ovome trenutku, ovo su pravi lijek za prilike u kojima se nalazi Hercegovina. On je to danas i rekao na ovaj način, tumačeći Jakovljev san, dakle govoreći o snu, on je rekao da sanja zapravo tu ujedinjenu snagu, ujedinjenu silu u Bosni i Hercegovini. Mi smo radili intervju za Večernjak, sutra izaći će u Večernjem listu veliki intervju. On kaže, recimo, ne treba crkvi u Bosni i Hercegovini Dejtonski sporazum, nego njoj treba razboritost i ozbiljnost. Dakle, to je ono na čemu će on inzistirati, znači, a ne na nekim klimavim, jalovim i lažnim dogovorima koji će držati vodu samo neko vrijeme i kasnije se raspasti. Vaši dojmovi danas iz Mostara? Dojmovi su, reći ću vam ukratko, sve je bilo na svome mjestu. Dakle, to je jako važno u ovakvim prilikama. Dakle, i odlazak monsignora Perića, i dolazak i nastupna homilija i govor monsignora Palića, također pozdravni i oproštajni govor kardinala Vinka Puljića, monsignora Želimira Puljića, predsjednika HBK, dakle, svi su izrekli u pravoj mjeri. Međutim, ono što je rekla jedna žena iz Hercegovine koja je došla u ime obitelji Mostarsko-duvanjske biskupije sa svojih četvero djece i sa svojim suprugom zahvaliti biskupu Mostarskome do sada, dakle, to je nekako najdoljivije što mi se danas dojmilo. Dakle, ona je, dočekujući monsignora Palića, rekla da je on Petar naših dana. Dakle, on se zove Petar Palić, budući da se zna da je poglavar katoličke crkve nasljednik apostola Petra, njemu se od milja kaže da je Petar naših dana, on je pontifex maximus, dakle graditelj mostova. Njega, pazite, njega narod, crkva, puk, vjernici, dakle monsignora Petra Palića u Hrvatskoj poistovjećuju sa upravo tom ulogom poglavara katoličke crkve i dočekuju ga kao graditelja mostova. Mm-hmm. I vrlo brzo se to po portalima, vidim kasnije i tako dalje, među ljudima se pronijelo Petar naših dana. To je doista jedna ohrabrujuća dobrodošlica za monsignora Palića u Mostaru. Gospodine Mikić, koliko je važna ta tranzicija koju je premijer danas spomenuo u Mostaru? Pa to ćemo tek vidjeti. Inače, u uvodnom prilogu nisu spomenute još neke važne promjene do kojih je došlo zadnjih tjedana i mjeseci. I Split je dobio novog nadbiskupa koadjutora, dakle nadbiskupa koji će doskora postati i nadbiskup nakon umirovljenja sadašnjeg nadbiskupa. U Subotici je isto imenovan novi biskup. Tako da dolazi do smjene generacija. To je najkraće što se o tomu može reći. Je li to dobro? To je nužno. Već po biološkim datostima to je nužno. I ako možemo govoriti o nekoj tranziciji, zanimljivo je inače promatrati crkvu zadnjih 30 godina. Kad sam se ja počeo baviti katoličkim novinarstvom, onda je nadbiskup zagrebački bio kardinal Kuharić, Gospičko-senjski Mile Bogović. Dakle, ekipa koja je stasala i koja se borila za vrijeme komunizma za jednu vrstu tema, jednu vrstu preživljavanja i života crkve u tadašnjem društvu. Onda je došla stasala generacija tranzicije iz komunizma u demokraciju od kardinala Bozanića i drugih uređenja međusobnih odnosa između crkve i države. I sad pravo je pitanje da li se može postaviti pitanje što crkva treba dati društvu, ljudima, sredini u kojoj djeluje danas. Tranziciju smo valjda kakvu takvu već odradili. Inače, naravno, misija crkve uvijek je ista. Propovijedati radosnu vijest, dakle navještati evanđelje. Samo se ta misija događa uvijek u različitim vremenima.
Pitanje je da li će ova nova generacija i biskupa i svećenika i crkvenih djelatnika shvatiti što je trenutak, što je pitanje sadašnjih vremena. Jer da kako, evo, o Mostaru je bilo riječi. Mm-hmm. Naravno da ove dvije takozvane velike teme, hercegovački slučaj tamo traje skoro 150 godina, još od 19. stoljeća. Međugorski fenomen isto traje već nekoliko desetljeća. No nisu to možda ni najvažnija pitanja koja čekaju i novog biskupa i nove biskupe koji dolaze i u Hrvatskoj. Mislim da su još teža pitanja ona koja se tiču promjene društvene sredine u kojoj danas crkva djeluje. Crkva, naravno, više nije sama po sebi zadana vrijednost kao što je bila prije 30 godina. Ona se za svoj ugled, za svoje mjesto pod suncem i u Hrvatskoj i drugdje gdje Hrvati žive, mora očito izboriti i kod novih generacija koje ne pamte ni komunizam, ni stvaranje Hrvatske države, koje žive u prostoru društvenih mreža, površno prate informacije koje do njih dođu i kojima isto tako treba na njihovim jezikom, njima prilagođenim načinom, opet ono temeljno poslanje ostvariti, navijestiti radosnu vijest. U situaciji u kojoj imamo depopulaciju cijelih krajeva u kojima su do jučer ljudi živjeli i relativno dobro od Slavonije pa i do Bosne i Hercegovine, odnosno Hercegovine o kojoj i danas govorimo, sigurno će jedna od tema biti i izazova koje pred novim biskupima i to kako ljude zadržati uopće, da, da crkva ne ostane bez ljudi kojima se uopće može obraćati. Da. Ja se naravno ne bojim siguran sam da će crkva naći načina odgovoriti na te suvremene izazove, samo za početak je uistinu važno postaviti prava pitanja. Brojna imenovanja i razrješenja bila su i u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Kolegice Tikvić, zašto je do svih tih, ajmo reći, smjena došlo baš u ovom trenutku? Pa ja ne mislim da tu postoji nekakav razlog kojeg mm-hmm. možda očekujete. Mi smo jednostavno navikli baš da dođe neko priopćenje i sad jako puno je. Svake godine se događaju premještaji. Ove godine su to možda bila imena koja su poznatija hrvatskoj javnosti, pa se stvorio dojam da se radi nekakva velika promjena. Praksa je u katoličkoj crkvi da postoji određen mandat, da postoji jedno vrijeme koje čovjek obavlja dužnost, da ga se onda stavlja na neku drugu poziciju. To nije kao što se to događa možda u ovim strukturama koje su nama poznatije u poduzećima zato što netko nije zadovoljio ili pod nekim. Nego jednostavno crkva stavlja ljude ondje gdje ih treba. U tom trenutku se procjeni da je važnije da neki čovjek bude ovdje, a neki drugi ovdje. I na kraju krajeva Duh Sveti vodi crkvu, pa isto tako i te sve odluke koje se događaju. Gospodine Mikić, rekli smo u srijedu će za biskupa biti zaređen naslovni nadbiskup Ante Ozić, dosadašnji apostolski nuncij u Bjelorusiji. Kako se bira biskup? A dug je to proces u kojemu, sad mislim da je hrvatska javnost puno puta o tome slušala. Dakle, radi se naravno istraga mogućih kandidata. Sam biskup, odnosno nadbiskup, ako je riječ o nadbiskupiji, predlaže neke svoje kandidate. Neki drugi svećenici mogu predložiti neke svoje i onda nunci u Republici Hrvatskoj obavi prethodni postupak. Naravno, konačna odluka, nakon što papi dođe nekoliko kandidata, je uvijek na papi. Papa imenuje biskupe svugdje u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj. Ali naravno da su biskupi ipak i njihov izbor odraz, vrlo često odraz onog raspoloženja kojega je nunci očitao ili prepoznao kod onih s kojima je o tim kandidatima razgovarao. Dakle, proces je po sebi dosta tajan, pa onda zbog toga možda i privlači pozornost javnosti, ali nema u njemu nikakve, dakle, nije to ništa vezano uz neke tajne organizacije. Uh-huh. Tako da, papa naprosto treba pomoć da bi mogao obaviti imenovanje. Da. Idemo do Rima, Vatikana, gdje je Silvije Tomašević. Silvije, koliki je utjecaj Vatikana na sva imenovanja i razrješenja u Hrvatskoj?
Pa, razrješenja dolaze fiziološki, jer dolaze biskupi u dob kada trebaju po zakonu se odreknuti. Mm-hmm. Kad imaju 75 godina, moraju dati zahtjev za odlazak u mirovinu. I onda je na papi ta odluka da odluči da će to odmah prihvatiti za godinu dana, za dvije, tri, četiri godine. Ovisi o tome da li ima odmah nekoga koga može staviti na to mjesto. Papa pomlađuje crkvu, ne samo Hrvatsku, nego i u cijelome svijetu. I polazi od načela kojeg je rekao odmah na početku svoga mandata, u prvom susretu sa novinarima, rekao je da crkvu vidi kao poljsku bolnicu. Dakle, svi oni koji biskupi će biti vezani sa narodom, pomagati onima najsiromašnijima, izbjeglicama, pružati pomoć na bilo koji način, ti će biti uvijek u prednosti da postanu biskupi u određenom području. I što je također važno, Papa, posebno sada, nakon koronavirusa i te krize ekonomske, gleda i na to, na ekonomiju, na neki novi model ekonomije koji bi trebalo provesti, koji svakako nije kao sada, koji je usredotočen na bogataše, nego kaže da treba ravnomjernije podijeliti bogatstvo. Evo, to su osnovni kriteriji po kojima papa bira nekog biskupa u odnosu na ono što naravno dobije kao prijedlog od nuncija. Mm-hmm. Kolegice Tikvić, kako papa Franjo gleda na situaciju u katoličkoj crkvi u Hrvatskoj? Želi li i on pomladiti? Teško je to reći kako Papa Franjo gleda. S obzirom na sve ovo što je rekao Papa i... Papa Franjo ne donosi odluke samostalno. Dakle, ovo što je rekao kolega Mikić, ne može Papa znati što se točno događa u svakoj državi. Dakle, on ima ljude od povjerenja, odnosno ima ljude koje konzultira o situaciji. Mislim da svako razdoblje nosi svoje. Dakle, ne mogu mladi ljudi imati ono iskustvo i onu mudrost koju imaju stariji, niti mogu stariji imati tu poletnost i tu snagu koju imaju mlađi. Dakle, ja ne mislim ni da je rješenje u tome da sad jedanput dođu samo mlađi ljudi. Mislim da onako kako crkva postoji već 2000 godina, da uz neke naravno stvari koje nisu bile dobre, da jednostavno je onako kako treba biti, kako je prirodno. Mm-hmm. Što se dobiva pomlađivanjem? Pa, novi ljudi dolaze s novim idejama, s novom energijom, s novim planovima, s novim pogledima na rješavanje problema kojih u crkvi uvijek ima. I vjerujem da i sadašnji biskupi, ovi koji su ovih dana imenovani, su isto tako, pred njih su stavljeni i određeni zadaci. Evo, primjerice, u Splitu je novi nadbiskup odmah postao velikim kancelarom tamošnjega Katoličkog bogoslovnog fakulteta. Očito je to institucija koja u ovom trenutku treba pomoć, vjerojatno je, ima neke izazove s kojima se susreće. O monsignoru Paliću već je kolega iz Međugorja naveo koji su najveći izazovi koji su pred njim već njegovim dolaskom ga čekaju tamo otvoreni problemi. Inače, prošli mostarski biskup je, to je meni bilo dosta simpatično, u tim svojim zadnjim istupima čak i javno priznao kako nije uspio, kako je došao i on kao mlađi biskup uvjeren da će moći riješiti te, ponavljam, neke probleme koji se na tom području gomilaju već više od 100 godina. I kad to nije uspio, priznao je i javnosti i svojim vjernicima, evo, ovo sam učinio, ali ovo nisam. Meni to dosta govori i o evo, njegovoj naravi, kako se ne boji suočiti i s neuspjesima. I mlađi, mi smo zadnjih nekoliko godina dobili više tih mlađih biskupa. Međutim, te promjene nisu dovele do revolucije. Iako su u nekim medijima neke revolucije unutar crkve bile najavljivane.
Čini mi se kao već, evo, kad figuriramo s ovim ili ubacujemo u naš diskurs i pojem ovog sna o kojemu je govorio novi mostarski biskup, to je malo podsjećano onaj Ilijin san, kao Bog ne dolazi ni u ognju, ni u oluji, ni u što je sve tamo bilo, nego dolazi u vidu nekog laganog povjetarca. Imam dojam da i crkva u Hrvatskoj zadnjih godina osjeća pomalo taj lagani povjetarac, dakle s imenovanjem jednoga po jednoga novoga biskupa, ne zbog toga što stari biskupi nisu bili dovoljno dobri, nego ponavljam, zato što nova vremena donose sa sobom nove izazove koje možda mlađi ljudi ili barem je dobro da dio od kompletnog episkopata unutar Hrvatske bude popunjen i mlađim ljudima koji će na možda primjereniji ili možda efikasniji način rješavati one probleme koji su u međuvremenu nastali. Da. Idemo do jednog od mlađih. Nije biskup, ali je franjevac, konventualac, fra Ivan Lotar koji nas čeka na Cresu. Dobro večer, dobrodošli u Otvoreno. Hvala nisi Marija, dobro večer, pozdrav vama, kolegama, dragim prijateljima u studiju i svim gledateljima Hrvatske radio televizije. Pomlađuje li se crkva u Hrvatskoj? Niste bez razloga na Cresu. Nisam definitivno. Evo, baš je zgodno da se čujem upravo u trenucima kada naša provincija, naša redovnička zajednica ovdje na otoku Cresu, u našem stoljetnom samostanu, ima upravo dane trajne formacije, ili kako mi to zovemo, permanentnog odgoja, gdje se kroz tjedan dana trudimo razgovarati o različitim temama, planovima za budućnost. I to su sve ovdje odreda naši fratri do 10 godina od svečanih zavjeta. Mm-hmm. Ono što, po čemu ste vi nama bili zanimljivi danas kad smo vas zvali u emisiju, imate Instagram, imate TikTok, 14.000 pratitelja. Pokušavate na sve načine doprijeti do mladih. Kako se može popularizirati i promicati duhovnost? Smatram da se duhovnost najprije treba promicati vlastitim življenjem. Osobito u radu s mladima. Mladi su vam najteža, recimo tako, publika, odnosno najteži ljudi s kojima možete raditi, jer njih ne možete nikako prevariti. Kako postajemo stariji, tako postajemo manje osjetljivi, a mladi ljudi itekako dobro znaju danas procijeniti i vidjeti kakvi smo, jesmo li autentični, jesmo li doista u tome što govorimo, što svjedočimo, što nosimo sa sobom. A onda naravno, evo, kroz sva moguća sredstva digitalne komunikacije, ja sam ovdje evo samo za ilustraciju htio bih pokazati fotografiju našeg svetog Maksimilijana Kolbea, koji je evo doista govorio da svako sredstvo, sve ono što nam je Bog dao, digitalni mediji, umjetnost, treba služiti da se ljude privede Bogu, između ostalog, naravno, i da se naša duša uzdiže i obogaćuje svakim takvim susretom. Kakve su reakcije na to vaše prisustvo u digitalnim medijima? Pa u početku su bile jako oprečne. Nekima je to bilo previše napredno. Neki misle da ostavljam dojam da ništa drugo ne radim. Iako sam župni vikar evo, na jednoj od najvećih zagrebačkih župa. Evo, ove godine upisujem i Filozofski fakultet Sveučilišta u Zagrebu, dakle redovni studij. Ali sve to skupa nekako kad čovjek je zaljubljen u svoj poziv, ono što voli, onda mu to ništa nije teško. Tako da su reakcije bile dosta oprečne. Sad su se već ljudi nekako malo naviknuli, ali najviše mislim da je tu zapravo ključan dio tog mog digitalnog apostolata jest podrška moje redovničke zajednice. Dakle, ja kao fratar, kao individualac ne značim ništa i nema od toga bez molitvene podrške i moralne podrške moje zajednice. A osobito ono što naravno evo je možda najviše i primjećeno jest upravo taj Instagram profil Ask the Priest, gdje ja doista evo u svako doba praktički dana kad god mogu, ljudi postavljaju bilo kakva pitanja, nema glupih ni zabranjenih, tako da evo. Da, to sam vam htio pitati. Što vas mladi pitaju? Koje su nedoumice? Pa najviše mladi pitaju vjerovali ili ne kako moliti. Naime, oni su svi nekako negdje nešto čuli o molitvi, o nekakvoj tradicionalnoj molitvi, međutim kada ih stisne, stegne život zaljubljenosti, razočaranja, padovi, izgubljene godine na fakultetima, prevare u vezama i tako dalje, onda taj, dakle, njihov prvi susret sa nekakvim zlom, recimo tako, s kojim se mi svi susrećemo, ili porazom, recimo tako, onda ih naravno tu molitva nekako ova, pod navodnicima možemo reći, nekakva usidrena ili tradicionalna tu ne pomaže puno, nego ih učim, evo, blago rečeno, moliti svojim riječima da s Bogom razgovaraju kao s prijateljem. Ima tu naravno pitanja i što crkva kaže o ovome ili onome, ili zašto crkva nešto kaže. Ja se služim tim glasovnim porukama, to je možda zgodan detalj, zato što se na takav način osjećam puno bliži onima koji se obraćaju, a i oni to posvjedočuju, tako da molitva
bude naravno nešto pitanja, ono što je mladima isto aktualno, različiti ljubavni problemi, treba li oprostiti prevaru ili ne treba i tako, kako to već obično bije. Zadarska nadbiskupija provela je istraživanje među adolescentima koji većinom pohađaju vjeronauk, većina mladih, čini se, ima stavove suprotne crkvenom nauku. Zaključak neki oko istraživanja Zadarske nadbiskupije, mi smo tu da ponudimo nešto alternativno, crkva i vjeroučitelji trebaju nuditi odgovore. Koje? Pa ja bih se samo kratko zadržao na ovoj riječi stavovi. Naime, smatram da današnji model, imam iskustvo rada u školi i susretanja sa kolegama drugih predmeta, ne samo vjeronauka. Mladi danas općenito jako teško uopće izgrađuju bilo kakve utemeljene, čvrste, argumentirane stavove. Oni najčešće upijaju ono što im se servira i to poprilično nekritički. Zato ono što mogu ih pozvati, oni koji će ovo gledati, kojima će netko ovo prenijeti, da sve propituju. Ne trebaju možda baš sve u životu na neki način očekivati da će doživjeti, da će im biti dokazano, jer neće. Ne samo vjera, nego i druge stvari. Ali treba uvijek pitati. I na to pozivam ne samo sebe u prvom redu, nego i vjeroučitelje. Dakle, da se ne dogmatizira vjera. Dakle, crkva i vjera imaju dogmu, to je naravno. Ali ne možemo dogmatizirati i očekivati da će netko nešto prihvatiti samo zato što smo mi to tako rekli. Nego jednostavno treba iznijeti što više iskustva, što više svjedočanstava i na takav način onda ovo što je rečeno će itekako uroditi plodom i to smatram bez puno neke muke kada čovjek doista živi i autentično svjedoči, da tu onda neće biti nikakvih spornih dilema oko toga. Fra Ivan, hvala vam na uključenju u Otvoreno s Cresa i svako dobro. Hvala vama, pozdrav svima, Boži blagoslov. Kolegice Tikvić i gospodine Mikić, možete li prokomentirati ovo zadarsko istraživanje? Pa, moram priznati da nisam čitala detalje, tako da, ali evo, ne znamo što su točno konkretno pitali mlade, ali slažem se sa Fra Ivanom u smislu toga da mladima zapravo, zašto su ljudi svećenici poput Fra Ivana karizmatični i zarazni? Zato što autentično žive svoj poziv. Bogu hvala, mi takvih svećenika imamo sve više i ne samo da ih imamo, nego su i u javnosti poznati, odnosno mladi mogu doći do njih. Ti mladom čovjeku ne trebaš ništa ni docirati ni govoriti kad on vidi da ti poznaješ Isusa i da ti živiš sa Gospodinom u svom svakodnevnom životu. Dakle, sve one naučene stvari su potrebne. Dakle, potrebno je znanje, ali na to znanje se treba nadovezati živo iskustvo. Ako tog živog iskustva nema, onda je sasvim prirodno da će posebno mladi čovjek koji je pun informacija preispitivati sve i da mu neke stvari koje su vezane za katoličku vjeru, a koje nisu možda znanstveno dokazive, da će mu biti neobične, da će mu biti strane i da se neće s tim slagati. Kad mladi čovjek zna zašto živi tako kako propovjeda katolička crkva i kada ima živo iskustvo da je takav život, život s Bogom, jedini ispravan i smislen život, jedini život koji donosi radost života, onda je to sasvim jedna druga priča. Onda ga se ne mora nagovarati na taj život. A mladi s kojima ovakvi svećenici komuniciraju i koji imaju otvoren odnos, imaju to iskustvo. Imaju iskustvo da im se život mijenja. Može li se onda nešto promijeniti? Kažu sve manje svećenika, ne samo u Hrvatskoj, nego i u zapadnoj Europi, SAD-u pogotovo. Pa ako se smijem prije ipak osvrnuti na to istraživanje, koliko god su neki u crkvi bili zgranuti rezultatima tog istraživanja, ja pozdravljam to istraživanje. Dobro. Zato što je po meni dobar je put prvo vidjeti kome se obraćate, a onda formulirati ili složiti poruku koju toj skupini ljudi želite uputiti. Jer ovo, kako je rečeno ranije, samo dociranje, odnosno govor u prazno, bez poznavanja svojih onih kojima se obraćaš, dosta rijetko promaši metu. Dakle, već sama činjenica da je nadbiskupija uložila nešto vremena, novca, da je angažirala struku, znanost koja zna provoditi takvu vrstu istraživanja, da su formulirali pitanja kojima žele postaviti pravu dijagnozu i je za pozdraviti. I to je taj, po meni, ako možemo govoriti o novostima, to je taj novi pristup i novi pokušaj da crkva odgovori konkretnim ljudima s njihovim konkretnim zahtjevima, željama, stavovima. Dakle, da se ne obraća
nekom nepoznatom slušatelju, nego konkretnom čovjeku, makar se s njegovim stavovima u početku ne slagala. Tako da mislim da je to dobar način upoznavanja mladih, njihovih želja, težnji, problema, kako bi se tek nakon toga njima mogla prilagoditi poruka o kojoj se govori. Idemo ponovno do Međugorja. Kolega Pavičić, vratimo se malo na trendove. Koji su, hajmo reći, trendovi u crkvi trenutačno u Hrvatskoj? Ako mislite na ove trendove o kojima smo pisali, razgovarali u promjeni u episkopatu, da. Onda ako na njih mislite, dakle, onda možemo primijetiti nekoliko smjerova ili smjernica, kako god hoćete. Jedan od njih je sigurno jedan efekt iznenađenja koji se nije dogodio sada u imenovanju biskupa, nego on seže unatrag jedno 6-7 godina, 5-6 godina, kad je imenovan, na primjer, jedan potpuno iznenađujući kandidat za krčkog biskupa, i on je sam rekao se jako iznenadio kada je vidio da će postati biskupom, fra Ivica Petanjak. Na primjer, za njega se Vatikan, odnosno nunci, založio naš pronašao, kao jedan zapravo model da pokaže da ne mora sve biti uhodano, nekako rutinirano, da ljudi koji su mislili da će postati biskup ili su stremili tome, nije nužno da čovjek završiti na biskupskoj katedri. Ono što danas vidimo je vrlo zanimljivo također, a to je da iz jedne biskupije izabiru biskupe za druge biskupije. U Splitu se čak osjetila svojevrsna gorčina, jer su rekli, pa zar mi nemamo svoga svećenika koji može postati nadbiskupom, nego moramo dobiti nekoga izvana. Međutim, evo, to se dogodilo u Mostaru, došao je, dakle, čak iz druge države biskup. To se događa i u drugim biskupijama, dakle, da, ne znam, šibenski biskup Rogić je došao bio župnik na Udbini, dakle, došao iz Gospičko-senjske biskupije. Gospičko-senjski biskup je pak došao iz Zagrebačko-karmeličanskog samostana u Remetama. Dakle, to je očito jedan trend da se miješaju sredine, ajmo to tako nazvati. Jedan od ovih najnovijih trendova koje možemo sada također zamijetiti je to da, to je rekao kolega Mikić na početku, nadbiskupi dobivaju svoje sigurne nasljednike, odnosno koadjutore. Dakle, to imamo primjer, dakle, u Splitu, znači sigurno će monsignor Kutleša naslijediti, ako ne dobro nešto izvanredno, naravno, naslijediti ove monsignora Barišića. Isto će se dogoditi, na primjer, u Sarajevu. Monsignor Tomo Vukšić naslijedit će kardinala Vinka Puljića, koji je na Malu Gospu navršio 75 mm-hmm. godina. Ali to se vrlo lako može dogoditi i u nadbiskupijama koje su sljedeće na redu. Zašto? Zato što se radi o vrlo važnim nadbiskupijama poput Zadra, Rijeke i Zagreba. Moguće da će se taj model primijeniti i tamo. Dakle, evo, to su neke tendencije, neki smjerovi, neke smjernice onoga što se sada događa i ovdje, a da će se manje ove biskupije poput Hvara, koji je sad upražnjen, ili Poreča, popunjavati nekim novim imenima, dakle, da će tu dolaziti neki svećenici koji će biti zaređeni za biskupa, da se sad već zaređeni biskupi imenuju neke druge nadbiskupije koje su, znači, veće i od biskupije. Evo, to je recimo ono što bi se sad moglo primijeti. Možete li nam reći, kolega Pavičić, kako će biskup Palić se ponašati prema Međugorju? Pa ja sam s njim razgovarao u ovom intervju kojeg sam navijestio. Međugorje zapravo u ovome trenutku nije čak više bio niti problem za biskupa Perića. Dakle, zašto? Zato što je Međugorjem ovoga časa, odnosno od onoga trenutka kad je papa Franjo imenovao monsignora Hozera apostolskim vizitatorom mm-hmm. s posebnom ulogom za župu Međugorje, Međugorjem upravlja Vatikan. Dakle, i Međugorje na neki način, taj dio biskupije što se tog pitanja tiče, je oterećen. Dakle, Međugorje ide jednim svojim smjerom. To je zacijelo, evo, sad se već polako govori o priznanju, dakle, Međugorja kao marijanskog svetišta. O tome je pisao i vatikanist Ornijeli, dakle, kad je objavio onaj nalaz papinske komisije kardinala Ruinija da će se priznati prvih 7 dana, i tad rekao da će se Međugorje proglasiti pontifikalnim svetištem. Znači, to već ono sad na neki način jest. Tako da je to za biskupa Palića olakšavajuća okolnost. Međutim, koliko vidim, ja sam danas uspio razgovarati s njim prije, dakle, same mise, to nije nikakva tajna, ja vidim da je on nekako miran, i on je to sam rekao, ja sam miran, on je u biti relaksiran, dakle, on nema nekakvih velikih problema. Ljudi, znate, ljudi koji nemaju problema sami sa sobom, oni nemaju problema ni s drugim ljudima. Tako mislim da čini mi se to i kod njega. Dakle, da on nema zapravo ni sa čim problema, je došao potpuno relaksiran u jednu novu situaciju za njega, koja ima nekih tereta, kao što kaže kolega Mikić, oni nisu najvažniji, ali znaju biti jako veliki opterećujući. Ali gledajte, pazite, to je crkva u Hercegovini jedna od najkompaktnijih zajednica
crkvenih na ovim prostorima, ne samo u Bosni i Hercegovini, za razliku od Banja Lučke biskupije koja je potpuno devastirana, vrh Bosanske koja je okljaštrena također jako. Ovdje se radi zapravo mislim da su danas rekli 190 tisuća vjernika, dakle ima oko 200 svećenika, stotinjak dijecezanskih, 120 redovnika Franjevaca, ima mnogo redovničkih zajednica. Dakle, biskup Palić ima jednu silnu vojsku vjernika, jake, silne, čvrste, tvrde vjere. Pazite, on ima u Caritasu Mostarske nadbiskupije 100 ljudi radi na humanitarnoj pomoći. To je vojska ljudi koja stoji iza toga. Dakle, evo, to su neke stvari. Dakle, nije možda samo Međugorje u fokusu. Kaže, Međugorje je rasterećeno, ali će trebati raditi zapravo i na ovim drugim stvarima. Evo, depopulacija, naravno, je jedna jako velika stvar. Vidimo ovdje dok se kreće među ljudima, isto kao u Hrvatskoj, jako slično. Mladi ljudi napuštaju Hercegovinu, odlaze odavde, to je nešto što se mora riješiti. Idemo do Rima. Kolega Silvije, koliko crkva ide u korak s novim trendovima? Evo, čuli ste malo prije fra Ivana Lotara. Pa prije nekoliko dana u razgovoru sa čovjekom koji je izmislio slow food u Italiji 80. godina, Petrini, koji će objaviti knjigu razgovora sa papom, nekoliko puta se s njime sastao. Papa na pitanje zašto crkva je tako stroga prema seksu, odgovorio da se i u hrani kao i u seksu može uživati, da je to Božji dar. Nije zapravo to ništa novoga, rekao Papa Franjo, jer o tome je govorio Ivan Pavao II. Nedavno je objavljena jedna knjiga francuskog filozofa koji je sakupio 120 govora u prvih 5 godina Ivana Pavla II. Koji je govorio o tijelu, o seksu, zapravo knjigu nazvao Teologija ljudskog tijela, neki su je nazvali teologijom seksa, ali se o tome govorilo i prije. Sada je Papa Franjo rekao da je užitak u seksu zapravo Božji dar. Ako nam je Bog dao da možemo uživati, zašto onda ne bismo to i činili? Dakle, to je jedna velika promjena za mnoge u crkvi, posebno za ona gledišta koja su bila zastarjela, koja su govorila da recimo žena ne smije uživati, da seks je samo za prokreaciju i nikako drugačije, da u toj prokreaciji se isto ne smije uživati jer je to samo taj zadatak čovjeka. Međutim, evo, i to se mijenja. Sigurno će i mladi to prihvatiti sasvim drugačije nego što su prihvaćali do sada. Pri kraju smo emisije. Kolega Silvije, ima li novosti vezane uz Alojzija Stepinca u Vatikanu? Nema. Moj osobni dojam, kao i oko Međugorja, neće biti priznati niti prva ukazanja. Tako oko Stepinca neće tako skoro doći do kanonizacije. Mislim da je greška bila u tome što je politika forsirala da se kanonizira Stepinca i dijelovi u Vatikanu su to shvatili čak i kao pokušaj rehabilitacije države NDH. Dakle, velika greška je bila političara koji su dolazili ovdje u Vatikan i svaki od njih je pitao kada će biti priznat Stepinac kao svetac. Mislim da do daljnjega to neće biti. Naravno, to ne znači da možda sutra Papa Franjo ga neće proglasiti svetim, ali dojam je takav. Da. Hvala vam Silvija za večeras. Kolegice Tikvić, je li bila pogreška političara što su išli u Vatikan? Pa, mislim da se oko inače slučaja kanonizacije Stepinca digla velika bura. Ima tu i razloga. Ono što smo nekoliko puta ponavljali, a to je da je blaženi Alojzije Stepinac svet. Dakle, razlika je samo u štovanju na lokalnoj razini ili u štovanju na razini cijele katoličke crkve. Mislim da je jasno da Papa Franjo nema nikakve dvojbe da je riječ o svetom čovjeku. Kada će odlučiti da će biti taj čin sam
same kanonizacije, to će papa sam odlučiti. Mislim da je hrvatskom narodu bilo važno da se prizna svetost jednog čovjeka koji je toliko pretrpio i koji je uistinu bio najprije za čovjeka. Dakle, koji je bio spreman i to je učinio dati svoj život za čovjeka. Tako da ne mislim da... Mislim da jednostavno su političari prenijeli volju hrvatskog naroda da se to dogodi. A naravno na papi je da on odluči u skladu sa svim onim informacijama koje on ima i širom slikom možda gledanja kada će se to službeno dogoditi. Na Facebook stranici HRT Otvoreno večeras smo vas, poštovani gledatelji, pitali u kojem bi se smjeru trebala mijenjati crkva u Hrvatskoj. Pogledajmo neke od komentara, pa ćemo onda, gospodine Mikić, s vama prokomentirati. Eventualno, Katarina Košta u smjeru poniznosti, empatije, skromnosti i duhovnosti. Ivan Nimčić u smjeru vjere. Pastiri bi trebali biti primjer poniznosti i skromnosti, a ne bahatosti i hedonizma. Oni tjeraju vjernike iz crkve. Treba nam novi Sveti Franjo. Lidija Novak, crkva bi svoja djelovanja i promišljanja trebala prilagoditi sadašnjem trenutku, isto kao što bi trebala biti bliža i empatičnija prema narodu. Trebala bi se vratiti u okvire zakona o kojima propovijeda i odbaciti loše navike koje poprima, poput gomilanja materijalnog, poput politikanstva i miješanja u državničke stvari. Sumnjam da je papa zadovoljan ovakvom crkvom. Leon Dolušić, crkva u Hrvatskoj će se mijenjati onoliko koliko to Vatikan dopusti. Teško da je ovdje pitanje samo inicijative. Anton Horvat, zastarjele crkvene dogme sve se neuspješnije opiru duhovnim i svjetovnim potrebama modernog i praktičnog vjernika. Nerazmjeri nauka koji se propovijeda i načina života kakav pastiri vode rezultiraju protestnim otklonom od crkve koji u konačnici donosi otklon od same vjere, a bez vjere jednoga dana moglo bi nestati i crkve. Što kažete? Ima tu zanimljivih komentara, kao što inače na društvenim mrežama. Je li papa Franjo zadovoljan ovakvom crkvom ili želi promjene? Sigurno je zadovoljan crkvom koju vodi. Da nije, pretpostavljam da ne bi niti preuzimao tu dužnost poglavara te iste crkve. Crkva je jedna velika i složena organizacija. I može ju se gledati, i njen nauk se isto tako može gledati u svjetlu toga da je govor o seksu revolucionarno novi, ali jako malo pogledamo i starije pape i starije crkvene dokumente i neke crkvene oce, vidjet ćemo da to ipak nema prevelike novosti. Tako i ovdje. Dakle, netko će crkvu gledati kao veliku, bogatu organizaciju koja je okrenuta materijalnome. Ljudi koji žive u svojim župnim zajednicama će vidjeti župnika koji im je posvećen po cijele dane i noći i otvoren za sve njihove potrebe od karitativnih, duhovnih, prijateljskih. Dakle, svatko u crkvi može vidjeti ono što želi. I najčešće tako i biva, da ljudi zapravo na crkvu projiciraju neke svoje i svjetonazorske, i životne, i ideološke, i kakve sve već ne, političke i vjerske često poglede. I jako je teško steći objektivnu sliku na temelju tako raznolikih pogleda. Crkvu se najbolje može upoznati onda kad ju se sretne. Na terenu, u crkvenoj zajednici, u situacijama u kojima ljudi osjete da im crkveni nauk nije ni dalek, ni nemoguć, nego da pače, potreban i ne tako kompliciran i da ga uistinu mogu ponekad preko noći shvatiti i prihvatiti. Tako da koliko ljudi, toliko i mišljenja. Ono što mene donekle zabrinjava, a to je što, pa među ostalim i na tim društvenim mrežama, vidim sve više i više onih koji prema crkvi iskazuju otvoreno neprijateljske ili stavove prema kojima im od crkve prijeti neka opasnost. Kao da se crkve boje i njenog nauka. Na što naravno imaju pravo, upoznali su iz ko zna kojih sve izvora takvu crkvu koje se plaše. Mene zabrinjava to da crkva ne uspijeva i tim ljudima pokazati da je se ne trebaju bojati. Odnosno da u njenom nauku nema ničega što bi ugrožavalo čovjeka, njegovo dostojanstvo, njegovu slobodu. I to je, kad već govorimo o večerašnjoj temi, to je svakako i jedan od izazova pred ljudima koji u crkvi ovih dana preuzimaju neke odgovorne dužnosti. Kada bi papa Franjo mogao doći u Hrvatsku? Poziv je dobio.
Pa čini mi se evo, da Hrvatska može biti zahvalna na velikoj ljubavi i blizini pape Ivana Pavla II. I pape Benedikta XVI. Mm-hmm. Papa Franjo je već čovjek u godinama. Mislim, on se jako dobro drži s obzirom na svoju dob. I čini mi se da je izabrao prioritete. Dakle, države koje je uistinu potrebna jedna blizina, države koje je potrebna njegova fizička prisutnost, države gdje će odjeknuti njegova poruka. Mislim da hrvatski narod ima živu katoličku vjeru i da možda nije toliko potreban. Ali naravno da smo otvoreni i da je Papa Franjo dobrodošao u Hrvatsku. Hvala. I korona je, ne može niko. Ja i to što kažete. Hvala vam puno na dolasku u večerašnje Otvoreno. Hvala i još jedan put kolegi Silviju Tomaševiću i kolegi Darku Pavićiću koji nam se javio iz Međugorja. Naravno, hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili i večeras s nama. Gledajte nas sutra u isto vrijeme na istom programu. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.